Ko bi rekao da će jedna kompanija poznata po napajanjima predstaviti sjajne kulere? Pored toga, svoju ponudu su proširili na neka veoma zanimljiva kućišta. Za današnju recenziju u saradnji sa kompanijom FSP na naše torture je stigao Windale 4 cooler. Naravno, pre nego što počnemo, idemo na pitanje za edukativni giveaway koje danas glasi: čemu služe termalni padovi, odnosno termalne trake? Na samom startu nam je veoma žao što ovaj cooler ne možemo direktno baciti u vatru sa Arctic Freezerom, kako zbog promene same platforme, tako i zbog drugačijeg načina testiranja. FSP je ovdje nastupio tako što je sve svoje marketinške snage uložio u samo pakovanje. Detaljnim prikazom proizvoda i svih bitnih osobina, FSP je ovdje ostavio jednu veoma pozitivnu ocenu. Sam cooler nas vizualno nije nimalo oduševio, ostavivši nadu da će kapacitet hlađenja biti zaista dobar, što će se na kraju ispostaviti tačnim. Međutim, sve dizajnerske beneficije su ostavljene nešto skupljem modelu, pa ukoliko želite da vidite i njega na testu, podržite nas tako što ćete lajkovati ovaj video. Osim tipičnog dizajna u bojama koje nisu pretjerano interesantne današnjim kupcima, Windale 4 posjeduje 4 bakarna heat pipa koje ostvaruju direktan kontakt sa samim procesorom. Za konačan odvod toplote, zaduženje je spalo na 120 mm ventilator koji nam može ponuditi maksimalni 1600 obrtaja po minuti. Instalacija čitavog sistema je donekle rešena na jedan veoma interesantan način. Za instalaciju ventilatora u propratnom paketu možemo pronaći gumirane zakačke koje imaju antivibracionu ulogu. Ovo rešenje nam se posebno dopalo, a nešto veoma slično smo vidjeli kod Noctua proizvoda. Sam toranj je urezan na vrhu kako bi se ventilator instalirao bez problema. Verujemo da vas dizajn nije baš zadivio, ali će vas performansi itekako oduševiti. Kao i prethodnih puta, cooler smo povrtili na našem Intelu i7-8700K, koga su overclockali na 4.9 GHz. Pre svega, hajde da uporedimo broj obrtaja kako na 50, tako i na 100%, a ukoliko vas zanimaju detalji, zamrzite sliku i detaljno prostudirajte. U prvom testu, gdje su ventilator vrtili na 50% obrtaja, HV monitor je prikazivao temperaturu od 80 stepeni, što je bolji rezultat u odnosu na 3 puta skuplji Kraken M22. Kada smo ventilator odvrnuli na maksimum, temperatura se spustila na oko 76 stepeni, što ga stavlja u egal sa Krakenom. Mislim da smo ostali dužni da vam opišemo buku koju proizvodi ovaj cooler. Ups, moja greška, mislio sam na buku koju ne proizvodi. U toku samog testiranja nam se nekoliko puta dešavalo da proveravamo broj obrtaja, zato što je ventilator bio ultra tih. Čak i na maksimalni 1600 RPM-a, cooler je ostao poprilično nečujan. Krajnji utisak možete izvući sami. Dizajnerski, da, moglo je biti itekako bolje, ali opet to je problem koji se može rešiti sa malo spreja ili farbe. Ono što ne treba da rešavamo jeste samo hlađenje, koje nas je zaista zadivilo i tu smo ostali bez reči. Itekako nam je žao što nisu mogli da uvrstimo temperature Arctic Coolera u test, ali Windale posjeduje sve osobine da se ističu u svojoj cenovnoj klasi. I za kraj su ostale nagrade. Da, dobro ste čuli, nagrade. Ovaj cooler je od nas dobio čak 3 nagrade. U generalnom plasmanu ovaj cooler je zaslužio Štreberi Platinum nagradu, dok je zbog svojih performansi i niske cene dobio Good Value nagradu. Poslednja, kao šlag na tortu, dolazi nagrada za tišinu, koju veoma retko dajemo, Štreberi Noiseless. Ukoliko vam se recenzija svidjela, ostavite like i subscribe kao znak podrške, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom.